Krapinsko-zagorsku županiju posjetili su članovi diplomatskog gospodarskog kluba, odnosno predstavnici stranih veleposlanstava u Republici Hrvatskoj specijalizirani za gospodarsko-diplomatske poslove. Posjet diplomata započeo je u Krapini, gdje je u maloj dvorani Pučkog otvorenog učilišta upriličena prezentacija na temu gospodarstva na području Krapinsko-zagorske županije, koju je održala direktorica Zagorske razvojne agencije Karolina Barilar. Direktorica Termi Tuhelj Ivana Kolar predstavila je stranim diplomatima najveći spa i wellness centar u kontinentalnom dijelu Hrvatske, dok je Martina Kovačić, članica uprave Stubaki d.d., održala kratku prezentaciju na temu projekta Stubaki. Gostima su također prikazani promo filmovi 100 najuspješnijih tvrtki na području Krapinsko-zagorske županije i Zagorje bajka na dlanu. Dobrodošlicu je gostima poželio župan Krapinsko-zagorske županije Željko Kolar, koji je tom prilikom istaknuo da je dolazak članova diplomata iz 17 zemalja koji se bave isključivo gospodarskom diplomacijom dogovoren još lani sa zamjenikom ministrice vanjskih i europskih poslova Joškom Klisovićem. Ali treba reći da ovo je jedan kontinuirani posao koji radimo. Ovaj susret, zapravo današnji dolazak predstavnika 17 zemalja iz diplomatskog zbora, znači koji se bave isključivo sa gospodarstvom, je dogovoren za vrijeme prošlogodišnjeg boravka zamjenice ministra vanjskih poslova gospodina Klisovića, gdje smo, nakon što smo imali prvu edukaciju zapravo uopćenito u Hrvatskoj, u Krapinsko-zagorskoj županiji, na koji način radi nova hrvatska gospodarska diplomacija, koja se konačno počela baviti onim poslom koji je bitan, znači da otvara vrata inozemnih tržišta našim gospodarstvenicima, da im daje određene informacije na kakvo uopće tržište dolaze i sa kakvim se sve mogu različitim situacijama nalaziti. Ovo je samo jedan kontinuitet, nastavak te suradnje. Kao što znate, ja već godinu dana pričam da mi imamo gospodarskih rezultata, da imamo sjajne poduzetnike i obrtnike koji su iskoristili ulazak Hrvatske u Europsku uniju. Rekao je župan Kolar, te dodao da Krapinsko-zagorska županija bilježi pozitivne gospodarske rezultate zahvaljujući sjajnim poduzetnicima i obrtnicima koji su znali iskoristiti ulazak Republike Hrvatske u Europsku uniju, ali i koji su puno ulagali te koristili mjere i programe Vlade Republike Hrvatske za poticanje razvoja poduzetništva. 15,3% manje na Zavodu za zapošljavanje krajem 2014. u odnosu na 2013. ali ono što je još bitnije, 3,4% povećanje zaposlenosti, daleko najveće u Hrvatskoj. Voditeljica Odjela za gospodarsku suradnju Ministarstva vanjskih i europskih poslova Emilija Vučinić-Margeta istaknula je da je Krapinsko-zagorska županija 6. koju su posjetili članovi diplomatskog gospodarskog kluba. Imamo novi ciklus rada sa gospodarskim diplomatskim klubom, neformalno se tako zove. To je skup predstavnika iz veleposlanstava i trgovinskih ureda koji se bave gospodarskom suradnjom sa Hrvatskom, dakle akreditiranih u Republici Hrvatskoj, i organiziramo posjete različitim županijama, razvojnim agencijama, nastojeći dakle prikazati točno, konkretno, licem u lice mogućnosti investiranja u županiju ili razvoja gospodarstva županije. Uz župana Željka Kolara dobrodošlicu članovima diplomatskog gospodarskog kluba poželjeli su i saborska zastupnica Dunja Špoljar, zamjenik župana za gospodarstvo Anđelko Ferek-Jambrek, potpredsjednik Skupštine Krapinsko-zagorske županije Tomislav Končevski, gradonačelnik Krapine Zoran Gregurović, predsjednik Obrtničke komore Krapinsko-zagorske županije Davor Pleško, predsjednik Hrvatske gospodarske komore Županijske komore Krapina Josip Grilec, direktorica Hrvatske gospodarske komore Županijske komore Krapina Sanja Mihovilić, pročelnik upravnog odjela Krapinsko-zagorske županije za gospodarstvo, poljoprivredu, promet, komunalnu infrastrukturu i europske fondove Luka Čuljak, zamjenica direktorice Zagorske razvojne agencije Helena Matoša, te članovi Odbora za gospodarstvo Skupštine Krapinsko-zagorske županije, predsjednik Miroslav Kopjer, članovi Tihomir Vančina, Renata Novak i Robert Greblički.
Nakon završetka prezentacije, članovi Diplomatsko-gospodarskog kluba nastavili su posjet Krapinsko-zagorskoj županiji obilaskom tvornice stakla Vetropak Straža d.d. i Omko Croatia d.d. u Humu na Sutli, te nakon toga i tvrtke Jedinstvo d.d. Krapina. Posjet diplomata Krapinsko-zagorskoj županiji završio je obilaskom muzeja krapinskih neandertalaca koji je početkom veljače ove godine dobio 500.000 posjetitelja.